Prema riječima meteorologa, do četvrtka nas očekuje nestabilno vrijeme praćeno pljuskovitim padavinama. Najintenzivnijim na jugu naše zemlje, a na području Tuzlanskog kantona će biti najmanje padavina. Već od četvrtka temperature će se ustabiliti i vratiti okvire proljetnih vrijednosti. Pa tokom jutra možemo očekivati vrijednosti od 5 do 9 stepeni, a danju će se ustabiliti vrijednost i od 20 stepeni Celzijusa. Tako da uz više sunca i sunčanih intervala od četvrtka slijedi i promjena temperaturnog režima i povratak nadprosječno visokih vrijednosti temperatura zraka za kraj mjeseca marta i početak aprila. Prema Svjetskoj meteorološkoj organizaciji, 2023. bila je najtoplija godina zabilježena, a jedan od glavnih krivaca je vremenski fenomen El Niño. El Niño je i dalje u toku. On je započeo u junu prošle godine i dosegao svoj vrhunac u decembru, a ući će u povijest kao jedan od 5 najjačih takvih fenomena ikada. Pod El Niño-om vrijednosti temperatura zraka i tokom protekle zime su bile dosta visoke, tako da smo i u tom pogledu imali najtopliju zimu od kad postoje mjerenja na našim prostorima. Narednih mjeseci također očekujemo vrijednosti temperatura koje će biti nadprosječno visoke i nastavak ovog trenda dosta visokih vrijednosti. Sutra se u Bosni i Hercegovini očekuje novo oblačenje sa jugozapada koje će uvjetovati slabu kišu. Jutarnja temperatura zraka većinom između minus 2 i 3, a najviša dnevna temperatura zraka uglavnom između 11 i 17 stepeni Celzijusa. Sa postepenom stabilizacijom i uz povoljniju biometeorološku prognozu, većina populacije će biti boljeg raspoloženja.